fantastična večer za hrvatski nogomet, ono što smo trebali, visoku uvjerenju u pobjedu i sjajan nastup hrvatske reprezentacije. Evo, sve sa ovim riječima rekli, prvih 5 minuta težak početak, ali pokazali smo ono što zapravo uvijek Hrvatska pokazuje. Fokus, snagu, psihičku snagu, vratili smo se na pravi način, okrenuli utakmicu, no, dominantno pobjedili. Ne treba previše veseliti se, slaviti, svi znamo kako je stanje u skupini. Zadnja utakmica odlučuje, nadam se da ćemo biti u stanju onako kako smo bili danas. I nadam se prolazku grupe. Momčad je uvijek na prvom mjestu, ali danas tvoja dva gola, kakav je osjećaj, sigurno posebna večer za tebe? Pa sigurno posebna večer za mene i za ekipu, sigurno se ne daje dva gola svaki dan na svjetskom prvenstvu. Hvala svima na podršci, stvarno se sam s nama. Pobjedi na konferenciji za medije ste najavili da ćemo vidjeti pravu Hrvatsku i vidjeli smo ju. Pa je... Kao što sam rekao da ćemo vidjeti, morali smo puno bolje sa balunom nego što je bilo u prvoj. U prvo smo se više fokusirali na obranu jer smo znali da Maroko ima dobre igrače u kontri i polu kontri, ali s druge strane smo vidjeli da to nismo mi, tako da mi moramo nametniti igru kao što je bilo danas, iako smo i danas ušli, vamo reći prvi 10-15 minuta malo lošije su oni promijenili sistem, ali poslije smo se dobro vratili, dominirali i zasluženo pobjedili. Da li ste probili sad taj grč, taj led i taj gol prvi primili ste i na kraju je sve otvorilo se malo pogodak, vratili smo se, da li se sad puno lakše diše? Pa je, lakše se diše, pogotovo kad zabiješ prvi gol i kad pobjediš prvu utakmicu, 3 boda, daju snage, daju vjetar u leđa i ništa, opet kažem, sve na nama sa u zadnjoj utakmici. Ne smijemo izgubiti, ali ićemo na pobjedu jer drugčije ne znamo igrati. Belgija je danas izgubila, to je bilo jedno malo iznenađenje, ali vrlo je bitno i ova gol razlika koju smo danas uspjeli postići. Pa vidit ćemo, nećemo igrati na to, igrat ćemo, kao što sam rekao, na našu igru, proba pobjediti, ali opet na kraju igramo u isto vrijeme i slušat ćemo rezultat iz druge utakmice, tako da moramo biti pametni isto s druge strane. I to je to, kad igramo ovako, rekao sam više na press konferenciji, nema straha jer stvarno smo dobri. Hvala vam puno Ivane i puno sreće dalje. Izborniče, velike čestitke na ovoj pobjedi, upravo ono što je Hrvatska trebala. Puno ste govorili o toj motivaciji, puno ste govorili da ćete raditi na boljoj igri Hrvatske i to je tako danas izgledalo. Pa ja bih prvo dečkima čestitao na sjajnoj utakmici. Od prve sekunde gubiš 1-0 protiv momčadi koji ima zaista takvu energiju, polet, dadne ti gol. Napali se još više i mi uspijemo ih primiriti, uspijemo dobiti 4 utakmicu, to mogu samo velike ekipe. To mogu samo sjajne momčadi, momčadi koji dišu zajedno, momčadi koji su pune motiva i koje odlikuje jedna vjera.